dokumenti, petero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijep vam pozdrav poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i cijenjeni gledatelji VTV-a, Plave i Slavonsko-brodske televizije te RTV-a Herceg Bosne. Dobrodošli u argumente u kojima danas govorimo o pozitivnim primjerima uspjeha žena poduzetnica. Ja sam Branimir Gubić i drago mi je u studiju HKR-a pozdraviti tri dame poduzetnice. S nama su ove srijede društvena poduzetnica i katolička influencerica Marijeta Martić, autorica alata za osobni i karijerni razvoj, edukator ID Ivona Zgrabljić, te vlasnica škole govorništva Heureka Mirjana Matijašević. Hvala Isus i Marija i dobrodošla. Okay, hvala. Je li poduzetništvo za žene? Kako poduzetnice usklađuju privatni, obiteljski i poslovni život? Mogu li računati na pomoć države? Je li obrazovanje nužan preduvjet za poslovni uspjeh? Koliko je važna ambicija, koliko talent i pomaže li vjera u svemu tome? To su tek neka od pitanja za naše gošće, a uključiti se i postaviti pitanje možete i vi, dragi slušatelji, putem SMS-a na 099-460-9988 ili putem komentara na video prijenos uživo na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija. Gospođo Martić, jeste li vi prvo bili katolička influencerica ili poduzetnica? Katolička influencerica i jako mi je drago što mogu reći da ste upravo vi, Hrvatski katolički radio, dali nama taj naziv katoličkim influencericama. Prvo smo krenuli sa influencingom i nekako smo postavili baš na ovoj vjerskoj sceni i razvili taj pojam samog influencinga, jer smo htjeli pokazati i prikazati vjeru na jedan suvremeni i moderan način. Iz tog influencinga je nastala ideja King's Daughter, odnosno našeg brenda i samog poduzetništva. Evo, drago mi da sam ovdje i sa Mirjanom i sa Ivonom koje nas podupiru i potiču i savjetuju u samom poduzetništvu, ipak su one i prije nas startale. I vidjeli smo da zapravo kroz taj influencing dopiremo do mladih ljudi, pogotovo do djevojaka koje se danas bore sa niskim samopouzdanjem, depresijom, anksioznošću i htjeli smo zapravo stvoriti jednu liniju kojom će djevojke ponosno pokazivati i nositi Isusovu poruku, liniju koja pokazuje dostojanstvo i ženstvenost same žene. I tako smo ušli u poduzetništvo. Čime se sve danas bavite? Ako se posjete vaše društvene stranice, odnosno mreže, svašta se može vidjeti. Da. Od igle do lokomotive mi bismo se šalili na taj način. Ali da, evo, imamo odjeću za žene. Uskoro izlazi i za muškarce, jer dobivamo u inbox stalno poruke da su oni zakinuti i da zašto nešto ne osmislimo za njih. Tu su knjige, notesi, šalice, maskice za lice, zaštitne maskice za lice sa King's Daughter brandom, za mobitele, jer smo vidjeli da zapravo Kristovu poruku možemo staviti svugdje i da je možemo ponosno nositi. A djevojke rado to nose, slikaju se i šalju nam poruke. Gospođo Zgrabljić, molim vas da nam za početak pojasnite što je to ID edukator i čime se vi to točno bavite, kome pružate usluge. Pa evo, edukator ID je program za osobni karijerni razvoj i namijenjen je trenutno primarno odraslim ljudima koji žele pronaći svoje talente i sposobnosti kako bi onda usmjerili svoju karijeru i posao i život u odnosu na svoje sposobnosti. Na neki način program pomaže ljudima da pronađu ono najbolje u sebi i da na tim snagama mogu dalje graditi stvari. Kako je započela vaša poslovna priča i kad?
Pa evo, priča započela prije 10 godina, točno skoro, evo baš je bila 10. godišnjica mog poduzetništva i krenula je tako da sam bila zapravo izgubila posao. To je super priča sad za ljude da se možda ohrabri da ne izgleda sve kao kriza, znači kad izgleda kao kriza zapravo je to i prilika. I tada sam bila konkretno i na burzi i evo tu su se otvorili poticaji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje gdje sam ja na neki način pokrenula tada obrt. I pošto kako sam krenula i s čim sam krenula pa s onim što sam imala. Znanja i vještine koje sam imala na neki način sam zaokružila u jednu uslugu i evo 10 godina sam poduzetnik pa recimo da je to dobro. Da je to dovoljno za biti uspješan. Koliko je nama uopće poznato ili strano ovo Edukator ID? Imate li vi konkurenciju? Pa ovako, ovo je zanimljivo pitanje. Mislim, ja bih rekla da kad vi radite nešto svoje i što je proizašlo iz vas, da zapravo nemate konkurenciju. Na način da, evo, ID priča je baš jedna autentična priča, ja ju stvarno se trudim živjeti i mislim da je to ono nešto što Edukator ID daje jednu posebnost. I tu bi nekako ljude je ohrabrila da što god rade, da nekako unesu sebe i u to što rade i onda su svoji jedinstveni, nemaju konkurenciju. Dakle, k vama dolaze poslovni ljudi koji možda nisu svjesni svojih talenata i kako ih vi njima otkrivate? Pa evo, zapravo nama dolaze ljudi razne dobi od 25 pa do 70 godina, ne bi vjerovali. Da, čak i ljudi treće životne dobi. Zato je tema talenata i kako mi možemo sebe dati, jel, bilo u društvo, bilo kroz posao, je aktualna tema dok smo živi. I tu radimo sa skupinama, s ljudima koji su napravili krive izbore, možda oko faksa pa žele promjenu. Znači u nekakvi, Amerikanci kažu što career changeri, znači kad želimo promijeniti karijeru. S druge strane dolaze ljudi koji žele pokrenuti posao da bi našli talente i onda usmjerili se u onom smjeru gdje zaista, mi to znamo reći, gdje im kuca srce, gdje imaju puno, gdje su njihove vrijednosti, gdje imaju jedan žar. I isto tako radimo puno sa menadžerima, zato jer zapravo vaši talenti djeluju u vašem vodstvu. Tako da radimo i sa korporacijama i sa kompanijama i raznim segmentima. I tu koristimo razne alate, od Gallup Strengths Findera gdje identificiramo talente, zatim Liska Persologa gdje radimo, identificiramo temperamente. Uglavnom jedna metodologija koja je razvijena na temelju iskustva rada s ljudima. Eto. Gospođo Matijašević, ako posjetimo mrežnu stranicu vaše škole govorništva Eureka, onda ćemo vidjeti da se ne bavite samo govorništvom, dakle tu je edukacija za mlade, razne radionice, tečaj brzog čitanja. Kako ste se i kad odlučili baviti javnim nastupom, odnosno zašto ste otvorili školu? Pa zapravo od uvijek mi je bila zanimljiva ta ideja poučavanja javnog nastupa. Sjećam se još i od osnovne škole, od srednje škole. Uvijek sam primjećivala koliko ljudi imaju problema s tim i ja sama koliko sam se borila s tremom i koliko to nas nekad zapravo sputava u životu. Kad sam krenula na faksu, pisala sam dakle hrvatski jezik i književnost i retoriku, to jest smjer govorništva na fonetici i to sam vidjela da je savršena kombinacija da bi se zaista mogla upustiti u to. Onda sam unutar udruge Eho došli smo na ideju da se svaki student zapravo već sada, zašto bismo radili u McDonald'su za vrijeme studiranja, pa ajmo si svako ugraditi svojim talentima, ono, smisliti neki svoj program. Tako sam ja zapravo smislila ovaj program koji je trenutno najpopularniji u Heureki, a to je ta škola govorništva. I tako smo zapravo krenuli. Najprije sam mislila da će to biti samo možda pomoć kolegama studentima, jer sam ja to krenula raditi kao studentica. Međutim, već druga grupa škole govorništva koja se popunila jako brzo, došli su mi tipa učiteljice, čak i neki menadžeri i različiti vokalni profesionalci koji su zapravo tražili neku pomoć i u tremi i općenito u javnom nastupu u izvedbi. Tako da zapravo iz toga se razvila na kraju i moja firma, dakle Heureka, a onda smo to samo proširili na neke druge edukacije što se tiče komunikacije, što se tiče pomaganja i odraslima i djeci u i komunikacijskim, govorničkim i općenito nekakvim alatima koji pomažu za bolje učenje ili za bolju prezentaciju ili komunikaciju. Jeste li same sebi šefice? Imate li zaposlenika? Ja sam sama sebi šefica, imam odnedavno i zaposlenicu i imam vanjske suradnike s kojima surađujem. Ivona? Isto, također. Također. Neizbježno pitanje je
kada ste pokretale svoj posao, otkud vam početni kapital, ima li netko da stoji iza vas? Pa Emina i ja, s obzirom smo zajedno u projektu, radile smo dva posla kako bi mogli financirati svoju ideju, kako bi mogli izrealizirati ono što smo željeli raditi. No moram reći da je nama država isto pomogla jer smo uspjeli dobiti sredstva za samozapošljavanje. Dobile smo 55.000 kuna, što nam je puno pomoglo jer ono s čime se bavimo, konkretno influencing, treba nam dobra oprema. I to je dosta skupo, mi se to nismo mogle priuštiti, tako da eto, mi smo imali tu sreću i dobile smo novce. Gospođo Zgrabljuć, jeste li se vi i gdje zadužili? Ne. Kako ste stekli početni kapital? Što je uspjeh? Pa evo isto kroz poticaj za samozapošljavanje. S druge strane sam i bila predsjednica jedne udruge, tako da sam radila radionice za mlade i tu je negdje taj smjer i društvenog poduzetništva gdje sam se prvi put susrela što znači prijaviti projekt, a teško je prijaviti projekt kad imate, ajmo reći, mladu udrugu, novu, i onda mi uvijek vas traže nove, koje su vaše prijašnje iskustva. Tako da evo, tad nam je grad Zagreb dao prvi poticaj, dobili smo 10.000 kuna i tu je sve krenulo. I zapravo je bit svega, kad se čini nemoguće, ipak napravite korak. Ma napišite projekt i onda kad napišeš, možda će biti nešto, možda neće. Evo, nama je uspjelo i onda je to otvorilo put za dalje. Vaš početni kapital? Također sam se zaposlila preko poticaja za samozapošljavanje koje daje HZZ i to bi preporučila svima mladima koji se možda žele upustiti u tako nešto. Mislim da je dobra odskočna daska. Ja konkretno nisam srećom imala neku skupu opremu koju sam trebala kupovati, pa mi to lijepo moglo pokriti knjigovodstvo, najam prostora i moje doprinose možda za tu prvu godinu koja je najvažnija jer zapravo zaista tek krećeš. Naravno, imala sam tu već nekog iskustva, malo se već pročula za tu školu govorništva, to svakako neki preduvjet, ali je ovo bila baš jako zgodna stvar. I najbolje od svega, dakle, nije to toliko teško za napisati, nije to toliko teško provesti i zapravo može se dobiti taj poticaj, tako da imamo neke alate na raspolaganju koje možemo iskoristiti, nije baš sve tako crno u našoj Hrvatskoj. Govorile ste o poticajima za samozapošljavanje, svakako nas zanimaju i EU fondovi, ali općenito suradnja i iskustva s državom, to je administracija, birokracija, za koje svi drže da su temeljni problem u našem društvu, odnosno u državi. Jeste li imali mogućnost dobiti ta nepovratna sredstva iz EU fondova i o kojim je iznosima riječ? Svakako nas zanima i je li teško uopće bilo pisati te projekte, ako je itko od vas imao to iskustvo? Evo, ja imam iskustva s europskim fondovima. Isto je slično zapravo kao ovaj dio koji sam rekla i za, ajmo reći, projekte koje su manje, ajmo reći, od bujma. Europski fondovi imaju razne mogućnosti i zapravo jako je važno istražiti te mogućnosti, vidjeti gdje se vi sa svojom eventualnom uslugom možete uklopiti. Mi smo zapravo na neki način svojim što radimo prepoznali potrebu društva ili šta je bit neprofitnih organizacija i društvenog poduzetništva. Da vi znate prepoznati skupinu i potrebu društvu i da na neki način svojim projektom donesete i doprinesete sa tim svojim uslugom. Jel? Edukator je dio i općenito stvari koje radimo vezano za talente su jako važne. Tako da smo dobili jedan projekt koji je vezan za dugotrajno nezaposlene osobe, koji je bio rasprostranjen, znači, po cijeloj Hrvatskoj. I evo, tu smo zaista imamo velike rezultate. Surađivali smo s nekoliko udruga zajedno, čak sa udrugom Providnosti. Prekrasno je vidjeti kad vi imate jedan projekt od dvije godine, kad vidite ljude koji su se zaposlili, da zapravo ljudima kojima ovakve usluge ne bi bile dostupne, europski fondovi omogućuju da i tim ljudima dobre stvari budu dostupne. Ali evo, tu su, znači, iznosi mogu biti raznoliki. Recimo, jedan od projekata koji je sad baš vezano za temu talenata i djece je sad prolazi, recimo, to su iznosi tri plaće, recimo, kroz tri godine. Tako da, zapravo za sve, pa kao kad ulazite u poduzetništvo, trebate razumjeti šemu. Znači, sve ima svoj neki obrazac i kad ga razumijete i odvažite se krenuti i naravno razgovarate s ljudima koji su ipak napravili 10 koraka više od vas, mislim da je to jako važno, znači savjetovati se s ljudima koji ipak imaju neko iskustvo više i jednostavno krenuti. Da je meni neko rekao prije 3-4 godine da ćemo dobiti europski fond, rekla bi nema šanse.
a sad evo imate samopouzdanje prijavljivati nove. Tako da cure, možemo poslije razgovarati. Jeste li sami pisali projekte, je li, može li osoba sama se angažirati na tom području ili ipak treba nekoga kontaktirati, tko bi to bio? Ovisi o veličini zapravo projekta. Za ove manje projekte, ajmo reći potice koje država daje, recimo Grad Zagreb, ministarstva znaju davati, mislim da tu čovjek može sam. S druge strane, moram priznati da je nas prepoznala taj rad jedna konzultantica i ona je tražila, molim vas, mogu li ja pisati za vas projekt jer ja želim da taj, da Edukator ID dođe do što većeg broja ljudi. Tako da je zapravo konzultant pronašao nas, evo, i, ovaj, i mi smo se na neki način otvorili tome i evo, zaista sad ovaj, stvari idu naprijed. Ali evo, definitivno bih preporučila, prvo trebamo malo samo istražiti, da bi znali koga tražiti, šta nam treba, a onda se malo raspita s ljudima koji su imali neko veće iskustvo. O ovome što smo dosta čuli, izgleda da ste zaista uspješne poduzetnice. No je li u ovih nekoliko godina, 5, 10 ili 2, bilo nekih krivih koraka? Je li vam ovo prvi poduzetnički pothvat, gospođo Martić? Mislim da se svaka od nas susrela sa nekim krivim koracima, to je način za rast i to tako učimo. Mi jesmo imali puno krivih koraka, od gubljenja novaca, kupovanja krive tehnike, ulaganja u krive materijale, susreta sa ljudima koji možda nisu nam znali u tom trenutku savjetovati bolje, ali sve je to neka škola i obje smo zahvalne na tim krivim koracima jer ne bismo danas bili ovdje bez njih. I ti koraci krivi su zaista nužni da bi se čovjek usavršio u onome što želi raditi, od čega želi živjeti. Dakle, niste se obeshrabrila. Imali ste podršku obitelji i prijatelja? Ili jedna drugoj ste bila nekako najvažnija podrška? Moram sad evo ovdje opet cure svoje uključiti. Emina i ja imamo tu sreću što dolazimo iz poduzetničkih obitelji. To je ogromna odskočna daska za nekoga ko se želi baviti poduzetništvom. Jer vi dok odrastate i gledate svoje roditelje kako upravljaju novcem, kako se odriču, kako štede na sebi da bi dali drugima. Znam da je meni moj otac od malena govorio, Marijeta, prvo radnik, a onda ti. I danas se Emina i ja vodimo tim geslom. Znači, prvo poplaćati račune, a onda mi. I puno toga smo se morali odrići, odričemo se dan danas. I znam da smo sjedile sa Mirjanom na kavi i nismo uopće još ušle u to poduzetništvo, nismo još zatražile sredstva i Mirjana govori, ali cure, ja sam uspjela, ja vam mogu pomoć, pa dajte se odvažite i vi. Pa dobro, Mirjano, imamo Mirjanu za pomoć, pomoći će nam cura. Onda je došla Ivona i pitala nas jedno pitanje kao, cure, ali kako ste vi između sebe? Kakva je vaša komunikacija? To je najbitnije. I zaista za to poduzetništvo bitne smo Emina i ja jedna drugoj. Imamo podršku sa svih strana, evo cure hvala još jednom, ali najbitnije je da smo Emina i ja u redu, onda će i naš posao rast. Plaćate li porez? Lista poreznih dužnika je velika, čak nazivamo je i listom srama. Jeste li se ikad našli na toj listi i je li uopće moguće da se nađete na toj listi, gospođo Zgrabljić? Pa ja bih rekla, ako se te stvari ne poštu, ne možemo očekivati blagoslov. Znači, to je jedna stvar koju mi zaista kao vjernici trebamo uzeti u obzir. Evo, i baš nedavno sam prije 2-3 dana dala nalog za isplatu PDV-a koji moram ići promptno, odmah, i razmišljam se kako nema ekvivalenta, jel? Znači, sve moram odmah plaćati, a zapravo puno čekati, jel? Znači, s druge strane. Tako da nije jednostavno, ali mislim da to čovjeku daje mir. I to jednostavno, kako bi objasnila, mislim se o tom treba puno razgovarati i kako se kaže, caru carevo, Bogu Bože. Vodite li vi, gospođo Matijašević, računa da najprije podmirite obveze prema državi, pa onda sve ovo ostalo?
Naravno, slažem se s Ivonom i sa svime što je rekla. Zaboravljamo baš taj reda koji je Isus rekao caru carevo, Bogu Božje. I nekako dolazimo u napast budući da neka država nije baš najpravednija u našim očima i mi bismo najradije utjerivali tu pravdu tako da malo varamo, tako da malo nešto sa strane. Ali Isus nije rekao dajte caru carevo ako je car dobar i pravedan, nego dajte caru carevo pa makar on bio ne znam kakav. Dakle, tu nema uopće pitanja. Porez se plaća, davanja koja idu, jednostavno idu. I mislim da je tu dosta važno imati pošteno knjigovodstvo koje nije usmjereno prema tome da malo zavara, da malo nešto gdje bi mogli srezati, gdje bi mogli ovo ono, nego koji se također stoji iza nekih načela. Ja imam sreću da imam takvu knjigovodkinju, tako da mislim da tu ono nikad nije bilo ni upitno da bi se tu nešto malo ispod. Gospođo Martić, zašto ste nešto pokrenuli u Hrvatskoj, zašto ste ostali u Hrvatskoj, imate li ambiciju širiti se izvan granica Lijepe naše? Hvala na ovom pitanju. Ja sam studirala 2 godine u Americi marketing i tamo sam se puno toga naučila. Tamo sam se baš darila poduzetništvu. Imala sam prilika raditi za firme i u školama, njihovih vidjeti kakav je to sistem tamo koji je vrlo različit nego ovdje. I tamo sam, ono, znam da sam kroz molitvu htjela vidjeti koji je moj put ostati, jer sam gore dobila zapravo i školarinu, ostati ili vratiti se u Hrvatsku. I Bog mi je glasno progovorio da se moram vratiti u Hrvatsku, sad mi je jasno zašto sam došla ovdje. I ovdje zaista, kao što je Mirjana rekla, ima pozitivnih primjera, mi smo jedni od tih, ali zašto smo pozitivni primjeri? Zato što smo se odvažile. Mi nismo ništa specifičnije od drugih djevojaka ili osoba, mi smo se samo odvažile i borile se sa strahom i nekako savladale taj strah. Dan danas se borimo s time. I normalno da se bojimo hoćemo li imati sutra za plaću ili ne, hoćemo moći isplatiti sve, hoćemo li moći dati državi, ali to je jednostavno korak u nama koji moramo ono preskočiti i jednostavno se boriti. I mislim da ima puno pozitivnih primjera, znam po ljudima koji prate naš Instagram, to je društvene mreže. Mladi su vrlo inteligentni kod nas, imaju sposobnosti, žele, mogu i evo potičem sve vas koji imate svoje snove, koji nešto želite ostvariti u životu, odvažite se, samo je potrebno krenuti. Kao što Isus kaže, ustani i hodi. Imate li kupaca izvan granica Lijepe naše? Je li moguća suradnja s nekim drugim poduzetnicima? Imamo, no nažalost poštarina je jako skupa prema ovoga Europi. Balkan nas dosta, to jest Balkan, da, nas prati i imamo upita svakodnevno, nekad su to veće količine, nekad manje, ali zaista su ljudi zainteresirani i evo trenutno radimo na nekoj suradnji sa Njemačkom pa ćemo vidjeti šta će to biti. Gospođo Zgrabljić, je li na vas utjecala ova COVID kriza, pandemija? Pa na sve utjecala, tako i na nas, ali evo, moj nekako poduzetnički um funkcionira na način da u svakoj prijetnji gledam i priliku. Tako da kad je to sve skupa krenulo, zanimljivo je bilo jer smo dan prije napravili, prije zapravo onog lockdowna i svega, imali smo strateški sastanak, napravili 3 plahte papira, šta ćemo raditi, odjednom se nalazimo iza ekrana, preko Zooma i gledamo se i ne vjerujemo šta se događa. U tom trenutku, ok, što sad možemo? I što smo napravili? Digli smo online edukacije i zapravo shvatili smo jednu stvar, a to je da su nam ljudi van Zagreba, neki čak van Hrvatske, Belgija, Njemačka, rekli da se to nije dogodilo, mi toliko dugo želimo ići na vaš program i nikad ne bi išli da nije bilo COVID-a. Tako da neki su zahvalili COVID-u jer je ID došao van Zagreba i van Hrvatske. I evo, mislim da ne bi imali online edukacije sigurno barem još 5 godina. Mislite da će to i dalje ostati jako i kad ova pandemija da. Prestane? Mislim da su nam se jednostavno promijenile navike, da smo napravili jedan toliki rekla bi iskorak u kontekstu te informatičke pismenosti, ljudima je to postalo normalno. Recimo u Americi, gdje sam isto imala priliku živjeti 1 godinu, tamo je normalno imati coaching i savjetovanje preko telefona, preko znači interneta, ali u Hrvatskoj je to bilo nezamislivo. Sada je to sve polako normalno, tako da evo, ja sam na neki način zahvalna ovoj situaciji, jer puno se iskoraka dogodilo. I izvana, ali iznutra. Obje ste bile vani u Americi,
Dakle, nije niti strašno otići van i raditi na sebi, steći druga iskustva pa se vratiti u domovinu i zapeti. Mi smo isto imali, ne znam koliko znaš, priliku ostati ili vratiti se, jer je suprug studirao na Harvardu, pa smo na neki način dobili bonus vidjeti što znači život u Americi. I kada je bila odluka, isto smo promišljali vratiti se ili ostati. Zaista smo mogli ostati godinu dana sigurno, jer to omogućava i jednostavno njegov angažman je omogućavao da ostanemo. Ali evo, shvatili smo da želimo se vratiti u domovinu, graditi domovinu i na neki način, vjerujte mi, ovdje je stil života, naša povezanost. Znači, s ljudima ovdje ostvarite bliskost više u pola sata i sat vremena nego što sam s nekim ljudima tamo godinu dana. Tako da sam sretna da sam kod kuće, ali moram priznati, postoje stvari koje bi trebali uzeti iz Amerike, a to je ta jedna otvorenost na suradnju koja mislim da nas kronično fali. To da se vesele tuđom uspjehu, a rekla bi da u Hrvatskoj imamo puno zavisti, da se više bavimo s tim zašto nekom ide, umjesto da surađujemo i vidimo reci mi kako ide pa da ja uspijem. Znači evo ja sam i tu nekako smo mi isto počeli surađivati, znači ove prekrasne djevojke influencerice sada mene konzultiraju, jer zapravo ja imam neki sadržaj, ali nemam njihovo iskustvo i zapravo ja sam njihova prva klijentica. Tako da su one prvo došle kod mene na program Educator ID, malo svoje preroštale talente, onda sam rekla cure, ajmo trampat lijepo talente, tako da evo, prekrasno mi je zapravo da možemo, taj neki, nešto što sam vani vidjela da možemo ovdje raditi, zaista jedne drugi podržavati. Evo to bih htjela nekako promovirati, da se otvorimo za suradnju. Ono što sad možemo također izdvojiti, tu je važnost komunikacije, otvorenost jedni prema drugima, a evo i komentari na Facebooku gdje smo i praćeni, lajkani, komentirani, jedna naša slušateljica ili pratiteljica piše, upravo cure govore o zdravoj komunikaciji, bez zdrave komunikacije nema ni zdravog čovjeka, ni župe, ani obitelji. Komunikacija je svakodnevna u vašoj školi govorništva s obzirom na pandemiju. Kako se nosite s ovim izazovima? Mjere, kako je vama poslovanje? Je li otišlo prema gore ili prema dolje? Ja sam zapravo zadovoljna koliko dobro to još uvijek funkcionira, zato što mi baš nemamo tako dobru priliku prebaciti se na online poslovanje, budući da poučavamo javni nastup, a ključ javnog nastupa je neverbalna komunikacija i vrlo je teško online putem prenijeti poučavanje o neverbalnim znakovima, stav, pokreti, gestikulacija, provježbavati to sve, gotovo nemoguće online. Naravno, što možemo to i napravimo, ali i dalje smo zadržali nekakvu, naravno, sigurnosne mjere, neku komunikaciju uživo. Tako da, drago mi da to još uvijek funkcionira, da ima interesa i dalje i vidim da nije stalo, to mi je nekako pokazatelj da je dobra stvar, evo čak i u ovoj krizi zapravo ja odnedavno imam kolegicu, novu zaposlenicu, što mi isto pokazuje da nekako kad neko stoji iza toga, netko velikim slovom, dakle ne može propasti taj projekt. Jedno blic pitanje za sve tri, jeste li vi žene u hlačama? Koliko je teško se izboriti na ovom tržištu poduzetničkim vodama gdje prevladavaju muškarci? Trebate li nositi hlače da biste nekako došli sa stavom i uspjeli u onome što planirate? Ako sagledavam recimo ovo područje iz perspektive javnog nastupa i retorike, dakle neverbalne komunikacije i odijevanja koje je jedan veliki dio neverbalne komunikacije, mogu reći da ne toliko. Dakle, nije da je nužno da obučem hlače da bi me doživljavali ozbiljnije. Komotno mogu doći u suknji i jednako će me ozbiljno doživjeti. Ali naravno da odijevanje i neki stav ipak donosi velik dio dojma, tako da neće me isto doživjeti ako sam sa sakom ili bez sakoa, kao što nijedno od nas neće jednako doživjeti. Naravno, znamo što je dolično i što je prikladno za određenu situaciju i tome ćemo se prilagoditi. Ali tu su malo neke dublje predrasude, nije to samo više odijevanje, ako postoje predrasude, onda su to neke malo dublje i prikrivenije stvari. Gospođo Zgrabljić, hlače, jesu li one problem? Ja volim hlače. To je sad drugi, jednostavno volim kao odjevni predmet, ali rekla bi da ono što čini ženu poduzetnicu, dobrom poduzetnicom je ono iznutra. Mislim, ja jako puno radim sa menadžerima. I baš sam rekla kako zapravo moje znanje, kompetencija ono što na neki način mene prodaje. Jel, i zbog tog me traže i zapravo vi kad imate kompetenciju i znanje
onda vas manje gledaju i kako izgledate i što je zapravo vanština, više traže to iznutra. Kad se na početku, mislim da je jako važno, ali s vremenom, evo, ja se zaista sve manje s tim stvarima bavim i evo, ipak i godine neke stvari nose, tako da uopće irelevantno mi iskreno to. Gospođo Martić, vaše iskustvo ili vaše mišljenje? Pa evo, moram reći da moram se malo vratiti na ovu Ameriku, gdje sam ja morala imati gore hlače. Ja sam baš morala imati gore hlače, ono skafander i ovoga bildat se i natjecat s njima, ali moram reći da ovdje u Hrvatskoj, i ovo što je Ivona rekla, u početku jesam imala, a onda sam shvatila da ne moram ići za onim feminističkim izjednačavanjem sa muškarcima, nego pokazivanjem svoje ženstvenosti i onoga što nosim iznutra, i nemam problema s time, da pače naše dušobrižnici, našeg projekta jesu muškarci, Marko Matijašević je jedan od njih i stvarno rado primamo savjete i odlično se slažemo. U emisiji smo spomenuli riječ odricanje. Koliko je važno uskladiti privatni i poslovni život i je li moguće da privatni i obiteljski život trpi? Evo, možemo se zadržati kod vas. Pa evo, ja nemam muža i djecu, od djevojke ću to bolje reći, ali vidim Eminu i nije lako. Zaista nije lako, puno je tu odricanja i vidim da njezin suprug mora biti ono na stand-by-u uvijek i čuvanje dječice dok mi radimo svoj projekt, ali on jednostavno voli ono što mi radimo i onda ono svi nekako zajedno živimo to. Teško je raditi ako nemamo potporu drugih. Ja ono, Bogu zahvaljujem što imam predivan odnos sa svojom obitelji koji me podupiru, prijatelje koji me potiču i opet naglašavam, nije lako, nekad trpe i prijatelji, nekad trpi obitelj, ali ako imamo zajednički cilj, onda to puno lakše ide. Gospođo Matijašević, privatno i poslovno, kako to usklađujete? Meni uvijek padne, kad pomislim na to, uvijek mi padne na pamet kako kad sam bila cura i trebala sam se tek udati, mi onda moj stric Don Mato Jaković često govorio, samo si nađi isto mišljeni kao vjeri, sve će biti dobro. I onda se mi uvijek zezamo da je Marko moj isto mišljenik u vjeri, i zaista je, ali ne samo u vjeri, nego isto mišljenik. Dakle, supružnici trebaju dijeliti barem slične ili jednake poglede na svijet i onda sve puno lakše. Dakle, ja bez njegove podrške nema šanse da bih mogla raditi ovo što radim i da me on od početka nije praktički tjerao u to. I danas, dakle, sad imamo petomjesečnu bebu, isto ne bih se mogla baviti ovime što se bavim, da on ne uskače, dakle da on nije i otac puno radno vrijeme, kao što sam ja majka puno radno vrijeme, zato se možemo baviti ovime što se bavimo. Dakle, komunikacija je tu ključna u braku, u obitelji, da bi onda moglo uopće biti uspjeha dalje u poslu. Tako da mislim da je to svakako preduvjet da bi uopće išta drugo moglo funkcionirati. Vi kao poduzetnica nemate radno vrijeme ili imate? Jel radite 8 sati striktno ili ipak palite računala, laptope u 22-23? Imate li podršku u obitelji i kako je biti supruga, majka, poduzetnica? Pa ja bih rekla ovako, prvo treba znati šta je prvo, šta je drugo. I mislim da svaka majka i žena trebaju znati da je obitelj prva. I ja bih rekla da je meni poduzetništvo više lifestyle, to znači životni stil koji podržava moju obitelj. I kao majka i žena to mi jednostavno ne gledam da mi je poduzetništvo primarno, iako izgleda tako u odnosu na stvari koje radimo, ali evo, ja radim i sa kolegicama koje imaju 4 i 5 djece i nama je zapravo dio vrijednosti je za obiteljski život, to znači da si uskačemo oko stvari dok su nam djeca mala, jednostavno rast profita nije prioritet. Ponekad vas djeca trebaju 100%, ponekad se na poslu potrebni 100%, i bit je znat balansirati sve to, ali znat šta je prvo, šta je drugo. Gospođo Martić, je li vam cilj samo zaraditi ili je riječ o nekom samoostvarenju? Imate li neke više ciljeve kojima se vodite, odnosno volontirate li negdje, pomažete li rad nekih udruga? Emina i ja smo krenuli influencing koji traje već 2 godine i volonterski je. Pohađali smo razne događaja, vjerska okupljanja, koncerte, seminare, prenosile kako bi drugi ljudi mogli vidjeti. Snimali razne kvalitetne govornike, čak i drugih kršćanskih denominacija, jer se zalažemo za taj ekumenizam kako bi oni mogli vidjeti što radimo.
Posjećujemo razne udruge, konkretno evo ja sam odrastala uz člana obitelji koja je osoba sa intelektualnim poteškoćama, tako da podupiremo takve udruge novčano i doista nam je stalo do toga jer međusobno se moramo podupirati kako bi mi rasli, da i oni mogu rasti. Uz taj influencing vidjeli smo, opet se vraćam početak, vidjeli smo koliko je zapravo problem niskog samopouzdanja konkretno u cijelom našem društvu i imamo evo preko maila, imamo King's Daughter zajedništvo sa djevojkama i to radimo besplatno. Imamo 300 djevojaka uključenih i svaki tjedan ih potičemo jednim poticajnim tekstovima putem maila kako bi im dali nadu u bolje sutra, potaknuli ih da ostvare ono što one žele. Tako da ono, pokrenuli smo taj influencing i trajao je 2 godine, uopće nismo ono išli za tim poduzetništvom, nego zato što smo djevojke i volimo se, eto, volimo modu, a htjeli smo nekako pokazati tu modu kroz neki kršćansku prizmu i pokazati da žena može se oblačiti ono dostojanstveno i nositi poruku. Tako da puno zapravo ulažemo u volontiranje. Jesu li vaše usluge skupe s obzirom na pandemiju, COVID krizu? Imate li mogućnost od svoga rada, od svoje dobiti izdvajati za potrebite, gospođo Matijašević? Pa naravno, to je uvijek nekako uvjet. Uvijek kad mislim, bar dok sam ja kretala, to mi je bio nekakav cilj da mogu od primanja podržavati potrebite, a sad je li usluga skupa, to je uvijek relativno pitanje. Ja sam tu onako jako pažljiva, puno sam računala, htjela sam da to bude naravno svima pristupačno, da opet mogu od toga živjeti, tako da mislim da kod mene, što se tiče mojih usluga, da su dobar omjer kvalitete i cijene. Naravno, ono što vrijedi uvijek mora koštati, jer iza toga stoje ljudska odricanja, napor, ideje, puno rada, puno vremena i to ne može biti besplatno. Naravno, nekad ćemo se možda i mi žrtvovati pa dati nešto besplatno ili po prilagođenoj cijeni tamo gdje znamo da ljudi zaista ne mogu i da neće si to priuštiti po regularnoj cijeni, ali treba ipak misliti uvijek mudro i da se poslovanje održi. Kako vi gledate na ovo što je rekla gospođa Matijašević? Pa rekla bi ovako, jedna gospođa ovako mudre rekla kad ju pitaju zašto je njezin toliko skup. Ona kaže pa nije to sat, to je 15 godina mog školovanja i iskustva. Znači vi kad uzmete neku uslugu zapravo u jednom komprimiranom vremenu dobijete tisuće i tisuće knjiga pročitanih i edukacije i školovanja koje su prošle. Tako da zapravo kad čovjek stavi na taj način u tu perspektivu, odmah se drugačije gleda. Ja to zaista mogu vidjeti sad i suradnje sa Marijetom Jeminom koje su mene počele savjetovati oko nekih stvari i gdje vidim vrijednost njihovog sata, jer su one 2 godine uložile da bi došle do nekakvih sistema, jel, oko Instagrama i tako, koje bi meni trebale možda 2 godine. A sad sam zapravo dobila to u sat vremena. Tako da treba promijeniti malo tu perspektivu i treba vrednovati svoj rad, a opet s druge strane znati da ako si poduzetnik koji je pokrenuo stvari iz misije, to znači iz nekog duboke želje da doneseš neki doprinos. Mislim da je svaki poduzetnik na neki način društveni poduzetnik i da zapravo volonterizam, ovaj dio volontiranja, davanja sebe dare, da je to dio našeg kršćanskog mentaliteta i da zapravo kršćanin koji nema to u sebi, pitanje koliko je kršćanin. Mi isto sa svoje strane, znači imamo postoji centar Talent for You, gdje mi cijeli Edukator ID program koji inače koristimo u kontekstu osobnog i karijernog razvoja smo zapravo makli sve suvišne, ajmo reći, prihode i odnosno profit i gdje zapravo radimo sa zajednicama jer želimo na neki način doprinijeti izgradnji crkve. Tako da svaki poduzetnik treba naći što je to nešto gdje se želi sebe davati da bi naše društvo bilo bolje. Jer na to smo pozvani. Ako sebe ne ugradimo u društvo i crkvu na taj način, mislim da smo fulali. Pri kraju smo emisije. Kratko, molim vas, odgovor na pitanje. Pomaže li vam vjera u svakodnevnim, privatnim i poslovnim izazovima?
Naravno da pomaže, uvijek trebamo imati neko utočište gdje ćemo skupljati snagu za sve što radimo. Ja sam zapravo tako i krenula iz neke velike želje, to mi je bila najveća motivacija. Neka velika želja da ljudima koji imaju što reći zaista omogućim da to mogu reći na takav način da poluče određeni rezultat kod svoje publike, da to tako nazovem. Dakle, baš me boljalo gledati ljude oko sebe koji su toliko sposobni, koji imaju što dati ljudima, koji imaju što reći, a samo zbog nekog možda pogrešnog ili nedovoljno dobrog načina na koji to rade, ili bivaju krivo shvaćeni ili ne dobivaju taj efekt koji bi trebali dobiti. Tako da to me uvijek motivira, čak i kad nekad ne ide baš najbolje i kako bih htjela, uvijek me najviše veseli ta oduševljenja kod ljudi kada vide koliko zapravo se može kad malo neke alate ubace. Gospođa Zgrabljić, Vjera. Prispodoba o talentima je temelj mog rada i evo, uvijek se vraća na to da sve što smo dobili, dobili smo zato da proslavimo Gospodina i da blagoslovimo bližnje. Ja znam reći da su talenti zapravo naš jedinstven način kako ljubimo bližnje. Eto, koristite svoje talente da ljubite bližnje i proslavite Boga. Katolička influencerica kaže: Bog je središte našeg djelovanja. Moram samo reći da smo i mi na ja prije pokretanja influencinga godinu dana molile i zagovarale za sam projekt u zajednicama, bilo same, tako da bez njega ne bi bilo ni ovoga. Prošle srijede pitanje sam postavio dečkima, poduzetnicima, isto i vama. Slušate li HKR, jeste li naši prijatelji? Naravno. Redovito argumente na putu do posla. Drage gošće, hvala vam na gostovanju u argumentima HKR-a. Hvala vama. Poštovani slušatelji i cijenjeni gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Ja sam Branimir Gubić, a sutra je s vama kolega Ivan Tašev. Doviđenja i do slušanja. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.